Već 16 godina koliko Zavod za javno zdravstvo u Županiji 10 prati vitalnu statistiku, broj umrlih u pravilu je gotovo dvostruko veći od novorođenih, a u prošloj godini stanje je najgore do sada. Na našoj Županiji rođeno je 320 djece, a u isto vrijeme umrle su 873 osobe. Evo, to govori sve, znači da nam je minus od 553 osobe. I analiza proteklog desetljeća govori u prilog tomu kako nam je manjak stalno stanje. Do 2007. do 2017. godine je 4541 jedna osoba, znači u korist umrlih. To znači da je nestala općina veličine Glamoča. Taj negativni trend županijske vlasti nastoje ublažiti dječjim doplatkom, čija isplata uskoro počinje, te redovitim porodinim naknadama u 100% iznosu posljednje plaće za uposlene majke. Majke i porodilje koje nisu u radnom odnosu, to je jednokratna novčana pomoć 300 maraka po rođenju djeteta i 100 maraka puta 12 mjeseci. I sad ovaj dječji doplatak neće zaustaviti, ali će barem dati financijska sredstva za ljude koji su tu da ipak razmišljaju da ne odu. Potpore za novorođenu djecu isplaćuju i tri općine. Tomislavgradska po 300 maraka za svako dijete, Livanjska za prvo i drugo po 300, a za svako treće i sljedeće po 400, dok će na Kupresu roditelji za prvorođeno dijete dobiti 500, a za drugo i svako sljedeće po 750 maraka.